Borna Kotromanić poznata je po svom prepoznatljivom modnom izričaju. Je li taj stil prenijela i u svoj dom, saznajte u nastavku. Stan u samom centru Zagreba već na prvi pogled odaje da je riječ o stanu koji nije određen jednim stilom uređenja. A kako je do toga došlo, ispričat će nam sama vlasnica. Mislim da je kvadratura oko 125 kvadrata. Ono što ja izuzetno volim u ovom stanu je da je spoj, znači, tog starog zagrebačkog stana sa visokim stropom i naravno lokacijom u najužom centru, a da u stvari ima moderan tlocrt. Otvoren i povezan prostor kuhinje, blagovaonice i dnevnog boravka okupan je prirodnom svjetlošću i čini najvažniji dio interijera. U tom kuhinskom prostoru ja sam, kako jako volim svjetlo, znači rekla bih ovo da je jedna od bitnih karakteristika zašto obožavam ovaj stan taj, što je dobro osvjetljen sa obe strane. I meni kao Dalmatinki onda čak ni u Zagrebu tijekom zimskih mjeseci ne nedostaje svjetla. A uz ovaj mali kuhinski prozor sam stavila i radni stol, tako da tamo imam svoj radni kutak. Blagovaonski dio vrlo je prostran i njime, kao i dnevnim dijelom, dominira zidna obloga od opeke. U nju idealno odgovara sve prisutno prirodno drvo kroz novije komade namještaja, ali i one antikne. Moja, recimo, spavača soba je iznimno mala, jer nije to uopće trebala biti spavača soba. Ali ja nekako volim stvarima dati drugu namjenu nego što im je prvotno namijenjena. To je isto jedna od mojih manifestacija kreativnosti. Tako da sam ja cijeli ovaj jedan lijepi izdvojeni prostor u kojemu je trebala biti spavača soba povezana sa kupaonom, u stvari pretvorila u neki svoj kreativni atelje, odnosno u mom slučaju to je garderoba. Ogromna garderoba sa prostorom, velikim ogledalom gdje ja mogu zaista uživati u svom dnevnom ritualu oblačenja i kreiranja kombinacija i imati kupaonu evo samo za sebe. Mislim da u njemu skladno funkcioniraju neki nespojivi elementi, kao recimo evo primjer industrijskog nekog dizajna, metalne lampe koja je na antiknom vrijednom komadu tibetanske komode, ili ova vitrina iza mene koja je kombinacija metala i drveta s potpisom njemačkog dizajnera Guntera Lamberta u kombinaciji sa ovim gipsanim skulpturama ženskog torza. Tim rasporedom vlasnica je zadovoljila sve potrebne funkcije i iz zadane kvadrature izvukla najbolje za sebe i svoj način života. A što se tiče samog dizajna, i tu je postupila na svoj način. Pa osim ugradbenih elemenata, stan je stvarno ono odraz moje osobnosti i nekako moje sad trenutno životne faze, i kad tako malo odvrtim film prostora u kojima sam bila, istina je da se da me ovaj stan nekako najviše reflektira. I u konačnici ne bi možda bilo očekivano da ćemo imati jedan rezultat koji je estetskog sklada, funkcionalnosti, udobnosti. Mislim da se nada sve ja, Rafael, ali svi koji u stan dođu osjećaju vrlo brzo kod doma. Sviđa li se i vama ovaj stil uređenja, obratite pozornost na nekoliko bitnih elemenata. Prirodna svjetlost osnova je svakog ugodnog prostora. Prirodni materijali ono su što pridonosi skladu. Mješavina stilova daje šarm i pokazuje vašu osobnost, a kao i uvijek priču zaokružuju umjetnine i unikatni komadi namještaja.